Ovi krasni kadrovi stižu nam iz Ugande i bili su mali uvod u naš razgovor. Ja sam na samom početku rekla, naša draga gošća danas je gospođa Dragica Kopjer, predsjednica udruge Plavi anđeo, Centra za humanitarni rad, volontiranje i pomoć djeci i siromašnima u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Dragica, dobar dan, dobro nam došli u emisiju. Hvala vam lijepo što ste došli. Dobar dan i vama hvala što ste mi pozvali. Evo, moram reći našim gledateljima, sjeli ste na autobus iz Zagreba, ste došli po ovom lošem vremenu u Slavonski Brod. Imali ste želju prezentirati svoju udrugu, vaš rad i zapravo dati odličan primjer i drugima kako se to može drugačije, bolje i kako pomoći mnogima. Pa evo, ja ću vas na samom početku zamoliti da nam zapravo malo predstavite udrugu, nekoliko rečenica i kažete kakva je to udruga Plavi anđeo. Evo, udruga je osnovana prije nešto više od godinu dana, točnije 28.10.2011. kao humanitarna udruga pod nazivom Plavi anđeo. S projektima smo počeli odmah nakon što je proradilo, točnije negdje od nove godine 2012. i počeli smo odmah sa akcijama tada za Keniju, koja je akcija sada gotova sa 31.12. i dalje sa akcijama u Ugandi, sa projektom sponzoriranja djece u Ugandi i slanjem volontera naših iz Hrvatske u Ugandu. Kada ste samo tu ideju iznijeli, pa evo prvo ću vas pitati što vas je nagnalo, kako ste došli do same ideje osnovati udrugu. Naime, evo i vama su se neke loše stvari izdogađale u životu. Obično ljudima se nešto mora dogoditi u životu da bi oni tu neku svoju možda i drugu stranu vidjeli i okrenuli život. To se upravo vama dogodilo, nažalost, ali možda sada evo ako želite razgovarati, ako ne želite, možemo i preskočiti. Pa da, nažalost izgleda da nešto se mora u životu dogoditi da bi mi počeli nekako i drugačije razmišljati i drugačije raditi u životu, kao što sam ja jednostavno počela iz početka svoj život, evo prije 3 godine. Zapravo sada, točnije 6. veljače, evo za 3 dana je 3 godine smrti mog sina. Da, moramo reći, vi ste do tada bili uspješna, izuzetno uspješna poslovna žena u poslovnom okružju, u poslovnom svijetu. Dakle, funkcionirali ste na sasvim jedan drugačiji način. Da, na sasvim jedan drugačiji način, ali njegova tragična pogibija jednostavno je preokrenula moj život u sasvim jednom drugom smjeru. I evo, odvela me u humanitarni rad. Nakon što sam se ja naravno uspjela oporaviti od svega, nije bilo lako. Nakon što se to dogodilo, puno je trebalo zapravo vremena za oporavak, što fizički, naravno, što onaj psihički i duhovni. I sve me to nekako odvelo u taj humanitarni rad. Otišla sam u humanitarnu misiju, zapravo u franjevačku misiju u Keniji. I već tamo sam znala da ću nastaviti pomagati ljudima, jer jednostavno ono što sam vidjela tamo i te siromašne kuće, sela, obitelji, kamp, sve me to nekako... Kad sam došla doma, evo, u roku 2 mjeseca udruga je bila već registrirana i počela sa radom, ne znam ni sama kako, sve je bilo, statut, sve je bilo vrlo brzo gotovo. Jednostavno vam se srce otvorilo. Da, baš tako. Čovjek se u tom trenutku samo treba otvoriti i onda sve ide svojim tijekom. Treba reći kako detaljne informacije se mogu dobiti na vašoj stranici, isto kao i dosta dokumentarnih filmova, fotografija. Dakle, vi imate bogatu arhivsku građu koju redovito i arhivirate i prikazujete vašim posjetiteljima na stranici. Pa evo, ja predlažem da pogledamo, samo ćemo reći, vi ste evo protekli tjedan završili jedan dokumentarni film, to je najnoviji vaš dokumentarni film, samo ćete prije nego što vidimo nekoliko kadrova reći gdje ste točno bili, gdje vas je put odnio, u koju misiju. Da, bila sam u Ugandi, znači to je bio kraj rujna i cijeli listopad. Volontirala sam u Ugandi, bilo je još 2 volontera sa mnom.
Dolje smo sve pripremili za ostale volontere, znači taj projekt volontiranja u Ugandi kreće. Sve smo pripremili, volontersku kuću od svih programa i naravno vratila sam se sa puno videomaterijala. To je ono što sam ja snimala. Dakle, moramo reći našim gledateljima da to nisu profesionalni snimci. Jasno, snimano je sa običnom turističkom kamerom, ali mislim da sasvim lijepo za pogledati. Da. To je dakle realni prikaz situacije kako ljudi tamo žive. Da, evo, to se može vidjeti i na snimcima. Dakle, to su kuće od blata u kojima oni žive. To je jedna prostorija zapravo. Djeca spavaju na podu, bez madraca, na nekakvim običnim krpama. Mnogi čak žive sa domaćim životinjama, znači oni koji imaju kokoši, ne znam, piliće, znači sve je to u toj jednoj prostoriji. Nema ulica, nema cesta, to je baš u jednom selu koje je zaista najsiromašnije, Budumli West i selo Vanjange koje u samo jezero Viktorija i još siromašnije. Evo, to je jedna prostorija smo vidjeli. Ovo je bilo kod jedne obitelji, kod Šakire, curice za koju smo našli upravo sponzora, tako da ona će dalje biti sponzorirano dijete. Što to znači, evo sad ste zapravo načeli jednu temu, što to znači biti sponzorirano dijete od strane volontera i ljudi velikog srca? Znači da će taj sponzor koji je preuzeo brigu o njoj plaćati njoj školarinu, znači $30 mjesečno što plaća. U tome je školarina, u tome je sav školski pribor, nova odjeća, obuća, nova uniforma, pa i hrana. Jer recimo baš Šakira koju smo vidjeli, ona živi sa djedom i bakom, oni su zaista siromašni. Bilo je i prostorija u kojoj ona spava na podu, tako da će tu biti i hrana i ostalo. Evo, jedna od sretnijih je. Dakle, $30 stoji godišnje školovanje mjesečno jednog djeteta u Africi. Da. Uganda je, možemo čak reći da je malo skuplja od ostalih zemalja, zato si vrlo malo djece može priuštiti to školovanje, a dosta djece je i bez roditelja kojima su roditelji umrli od AIDS-a. Dakle, praktički svi se mi i u Hrvatskoj možemo uključiti s $30 mjesečno školovati po jedno. To vam je zapravo jedan od ciljeva, evo, prikupiti što više i volontera i sponzora kako bi se ova priča, možda priča poput Šakirine, odvijala u nekim ljepšim smjerovima i u idućem razdoblju. Dosta se ljudi javilo koji su već preuzeli sponzorstvo za neko dijete, ali naravno mogu se i dalje javljati, djece ima. Ja sam posjetila oko 50, intervjuirala oko 100 djece, znači to su sve ono najsiromašnija, stvarno najsiromašnija djeca. Da, evo ja moram reći našim gledateljima, mi ćemo ovako podijeliti, gospođa Dragica je donijela i 2 krasna kalendara. To su kalendari udruge Plavi anđeo i djece iz Ugande. Da. Evo, ako ste za, nazovite 210, 261, 210, 262. Pa možete, evo, gospođu Dragicu i priupitati nešto ako vas zanima, ako želite volontirati, ako želite sponzorirati eventualno ovu djecu u Africi. Mnogi vas vjerojatno pitaju, pa dobro, toliko je siromašnih i u Hrvatskoj i zašto baš Afrika, ali vi jednostavan odgovor na sve to imate. Da, to je vrlo često pitanje ljudi. Međutim, njihovo siromaštvo se uopće ne može usporediti sa našim. Ja znam da imam kod nas siromašnih ljudi i vidjela sam, naravno i udruga je i nekima pomogla i pomagat će. Međutim, oni su tamo bez vode, bez struje, žive u jednoj prostoriji, njih 10, bake odgajaju djecu, tako da to je jednostavno neusporedivo.
Usporedno oni hodaju bosi, ta djeca su zaista bosa, bez odjeće ili su podrapani, jednostavno nemaju novaca za školu, nema im ko pomoći, nema im ko školovati. Oni ovise o nama, zapravo o misionarima i o velikog srca koji dođu tamo, koji pomažu, koji dovedu onda volontere, kao što evo sad naši volonteri će ići, svako od njih će nešto donijeti i na taj način se to onda širi i pomaže. Ja vjerujem kako je Afrika mjesto gdje postoje, odnosno gdje dolaze volonteri iz cijelog svijeta, ne samo iz Hrvatske. Vjerujem kako ste tamo imali priliku susresti se sa isto tako ljudima velikog srca iz raznih zemalja svijeta. Da, dolazi dosta ljudi iz Engleske, ima i dosta iz Amerike, bilo je iz Kanade, jedna djevojka iz Njemačke isto dolazi, tako da ali baš u tom naselju Bugembe koje je zaista siromašno, iskreno tamo nije bilo volontera. Nekako ne znam zbog čega, iako je zaista siromašan dio, ali u ovim gradovima, u Džinđi recimo vidjeli smo drugih volontera. Kažu da slike govore 1000 riječi, pa ćemo mi evo ovaj naš razgovor oplemeniti zapravo sa još jednim nizom fotografija i vi ćete je evo, nadam se, malo i prokomentirati, jer ono što ste zabilježili teško je prenijeti zapravo i kadrovima i fotografijom, to jednostavno treba doživjeti. Da, ovo je u selu Budumli Vest zaista najsiromašniji, tamo ljudi žive u slemu, a to su te zemljene kuće od zemlje. Ovo je u obitelji kod Malog Senjonge i u tom kod njih se sve događa u dvorištu. Zapravo život se odvija u dvorištu, djeca sjede u dvorištu, hrana se kuha u dvorištu, pere se veš, jer u jednoj prostoriji gdje žive naravno nema mjesta za sve, to su obično velike obitelji. Da, evo iza se vidi kuća od blata. I tipičan jedan primjer, trbuščić veliki od hrane, recimo ili ne jedu ili jedu samo pošo, to je obično to kukuruzno brašno sa vodom što se miješa i onda djeci zapravo samo trbuščići rastu, a nekvalitetna hrana. Ovo je Željko i Vedrana koji su bili sa mnom u volonteri u Ugandi. Ja isto. Kuće, blato, kad pada kiša, to je sve na vodi, baš je ono blato, unutrašnjost jedne kuće. Teško je zapravo zamisliti da ljudi još uvijek ovako na ovakav način žive. Da, ovo je unutrašnjost kuće gdje spava. Ovo je baš gdje spava jedna baka unutra. S lijeve strane se mogao vidjeti nekakav kao krevet. I par posuda za vodu, za hranu. Zaista, evo, sve se događa ispred kuće, se kuha na tim malim kuhalima na drva. Stavi se jedna posuda i obično se kuha ili grah ili riža ili taj pošo, kukuruzno brašno. Svi su ispred kuća jer su to male prostorice unutra. Evo, malo ćemo pogledati i odmah nastaviti niz zapravo još nekoliko kadrova iz vašeg najnovijeg dokumentarnog filma. Dakle, ono je bio uvod, a sada ćemo vidjeti film koji ste napravili. Vi ste snimali svojom kamerom, 25 minuta, čini mi se, traje. Ja se nadam evo da ćemo, ovo nisu najnovije snimke, ali ćete vi objasniti da koje su to snimke, to je iz vašeg prethodnog dokumentarnog filma, jel? Da, isto ovo je sad u posjeti jednoj obitelji kod Male Rut. Ona je isto, hvala Bogu, našla sponzora i gospođa uplatila odmah za cijelu godinu. Tako da isto živi s bakom. To je nekako najčešći slučaj tamo. Zaista jedna siromašna jako obitelj. Kako vas prihvaćaju, evo ljudi, vi ste rekli kako su to sve tako skromni i divni ljudi velikog otvorenog srca. Jako, tako lijepo. Oni vas odmah pozovu vas u kuću, nađu neko mjesto za sjesti. Ako imaju čak i nešto za ponuditi za jelo, oni će ponuditi. Zaista su prekrasni, jednostavno osvoje. I ja kažem, zbog tih ljudi se želim nazad vraćati u Afriku. Zaista su divni i djeca. Djeca vam se jednostavno uvuku pod kožu. To je nešto prekrasno. Vidite kako su divni. Mali Elvis u rozim hlačicama. Kod njega smo isto vidjeli, on ima brata. Jesu vas pitali kada ćete se vratiti ponovo? Svakako. Kad smo odlazili, pripremili su nam jedan jako lijepi ispraćaj. To je bilo u školi, evo, baš u ovom razredu gdje Željko je predavao ovdje engleski.
Taj razred nam je pripremio jedan zaista krasan ispraćaj. Djeca su plesala, pjevala, dali su nam poklone. Zaista jedan jako lijepi događaj. Sami učitelji koji tamo rade na školi su nas jako dobro prihvatili. Jer oni trebaju nas, trebaju naše ljude koji znaju jezik, koji znaju engleski da predaju. Njih nema dovoljno jer nemaju novaca platiti puno učenika. Učenika na školi ima oko 1200, a svega oko 20-ak nastavnika. Tako da je to premalo. Dakle, na koje načine se sve može volontirati? Evo, vi ste sada zapravo i rekli jedna od mogućnosti je i predavati i raditi sa djecom. Kako, na koje načine se još volonteri mogu uključiti? Ima još nekoliko programa. Znači, može se osim na školi predavati neke od predmeta. Ne mora se samo engleski. Ako se zna dobro engleski, onda se može neke druge predmete. Može se raditi u sirotištu, igrati se s djecom, učiti ih plesati, pjevati. Zatim drugi programi, postoje znači organizacija s kojom dolje surađujemo Klemensi, gdje se skupljaju djeca s kojima se opet može igrati, učiti ih vještinama na kompjuteru i razne druge stvari. Znači, mogu se graditi kuće, to svima kaže neko pita ja bi nešto fizički. Da, može se dolje graditi kuće od blata, to je jako dobro, tu ništa, zagazite u blatu do koljena i ruke do lakta u blatu, jednostavno slažete, oni stave onako par drvenih onih nekakvih stupaca i to se slaže blato i nastane kuća vrlo brzo. Kakva je razina zdravstvene zaštite? Mogu li se na nekakav način i liječnici i medicinsko osoblje uključiti? Je li tu postoji potreba? Postoji. Da kako postoji, oni mogu raditi u medicinskim centrima. To baš bih htjela napraviti i program za sprečavanju AIDS-a. To je dolje jako potrebno. Tako da svi koji će se javiti iz medicinske struke, volonteri, moći će na tome raditi pa ćemo se i u tome uključiti dolje. Udruga Plavi anđeo za sada radi u Zagrebu. Jeste li razmišljali o podružnicama diljem Hrvatske, dakle uključiti što veći broj ljudi? Imate li takvih planova? Da, imamo jer nas zovu i zovu nas iz cijele Hrvatske. Evo, vi ste nas zvali, znači širit ćemo se i ovdje na ovaj dio, zovu nas i iz Osijeka, zovu nas iz Rijeke, iz Splita, Zadra, zaista žele da dođemo, isto prezentiramo naše programe, zato što je puno volontera koji se javljaju za volontiranje. Ići volontirati. Tako da ići ćemo sada i po tim mjestima i nekako proširiti se. Oni koji žele sada nešto malo više doznati, dakle, evo, uputit ćemo ih na stranice, kako, na koji način mogu doći do vaših stranica? Da, mogu pogledati naše stranice, znači web adresa je www.plavi-andeo.hr. Također imamo i Facebook stranicu na kojoj se možda čak i više stalno nešto mijenja, stalno nešto objavljuje, ali svi programi, odnosno projekti su na web stranici objavljeni, tako da se mogu javiti. Evo, pitat ću vas na kraju razgovora, iz temelja ste promijenili svoj život. Jeste li požalili zbog toga? Ne. Što ste dobili? Ne, nikako. Ja to zapravo nisam niti sama odlučila, to je jednostavno došlo nekako samo po sebi, kako ja kažem. Jednostavno se tako odvijao, nekakvi slijed je bio, da sam ja jednu večer vidjela na televiziji afričku djecu i rekla to je to, idemo u Afriku i ja sam otišla u Afriku, nisam ne pitala ni kako ću otići, ni šta ću. Dalje se samo od sebi sve odvijalo i da sam ja otišla u Afriku. I jednostavno prije nego što sam otišla, prije toga ću dati otkaz. Dakle, nije tu puno potrebno razmišljati, niti ništa kad se čovjek otvori, znači to neko jednostavno odrađuje umjesto nas. U Afriku idete ponovo i to uskoro? Ići ću ponovo. Da, vjerojatno negdje u ljeti ili krajem ljeta dok odradim sve ove akcije ovdje koje smo sada započeli. Tako da ću ići vjerojatno na 2 mjeseca ponovo i ostvariti te projekte. Sada prikupljamo donacije za ovaj projekt Madraci i dekice za djecu u Ugandi. Znači to je za svu onu djecu koja nisu još našla sponzore. Za svu tu siromašnu djecu prikupljamo donacije da im kupimo madrace, da zaista ne spavaju na podu, da imaju mrežu protiv komaraca, što je dolje jako važno. Jer malarija je dolje, stalno bolesni od malarije. Dolje se i umire od malarije jer oni nemaju novaca za otići kod liječnika. A potreban je samo jedan kratak test
koji je za čas gotov i pokaže da li ima malariju ili nema. Međutim, oni nemaju novaca niti za to. Pa evo, ovom prigodom ćemo pozvati dakle sve koji mogu, ja znam da je situacija vrlo teška i vi znate, ali evo svi koji mogu pomoći 10, 20, 30 dolara, gospođa Dragica je rekla, je dovoljno za jednomjesečno školovanje jednog djeteta u Africi. Ako možete i želite pomoći, evo javite se udruzi Plavi anđeo i pomozite djeci. Ako mislite da je kod nas loše, vjerujte, vidjeli ste, ima i puno loših stvari u životu. Gospođo Dragice, ja vam doista želim puno uspjeha u budućem radu. Ja se nadam kako ćete se u Slavonski Brod uskoro vratiti, promovirati nam 25-minutni dokumentarni film, ne samo nama na televiziji, nego i građanima grada Slavonskog Broda, dakle na nekom organiziranom skupu prezentirati rad udruge Plavi anđeo, a evo s tom željom lijepo vas pozdravljam i pozivam još jednom u Slavonski Brod. Hvala lijepa, ja se nadam da će se to i ostvariti i da ću doći ponovo. Vjerujem da hoću. Evo i hvala lijepa. Pozdravljam vas i vaši gledatelji. Hvala lijepa još jednom.